Tvrtka Čarolija d.o.o. dočekala je svoj dan. Naime, nakon gotovo 16 godina započeli su radovi na izgradnji budućeg hotela sa 4 zvjezdice u Baškoj Vodi. Nakon 16 godina punih čekanja, jutro smo krenuli. Da bi bilo pravo, onda bi bili ovdje bageri i auti bi vozili, to bi išlo puno, ali kako je tako, mi znači moramo ručno kopati. U 21. stoljeću mi radimo ručno, što je zaradilo prije 1000 godina. Ali to zahvaljujući načelniku općine Baška Voda koji je zatvorio cestu. Prema tomu mi idemo raditi, to je to. Sporan je taj neki vatrogasni pristup, požarni put. Mi imamo put, ovdje vatrogasni, on ga zatvorio. Prema tomu nikakav zakon ni red znanj ne vrijedi, on radi poslovno što hoće, ne možemo niko ništa. I to je to. Mi imamo od geodetskog fakulteta iz Splita, da nije klizište i da se može raditi. Ali samo jedno je sporo na ovom putu što ima kafić na tuđe ime i trgovinu treba skloniti da se može normalno prolaziti. Ali on to neće da skloni jer to mu dobro radi, da nosim dobre pare. I to je problem. Investitori smatraju kako je izgradnja hotela u Baškoj Vodi izuzetno važan događaj, kako za unapređenje razine turističke ponude na Makarskom primorju, tako i zbog visine investicije koja će otvoriti nova radna mjesta. Riječ je o jednom ambicioznom projektu izgradnje hotela sa 4 zvjezdice, čija je planirana gradnja negdje oko 2 godine. Sama vrijednost investicije je preko 200 milijuna kuna. Hotel će imati u svom sastavu otprilike 100 soba, nekoliko luksuznih apartmana, vanjski luksuzni bazen, unutarnji bazen, kao i spa centar i sve ostale sadržaje koji ga čine zapravo hotelom sa 4 zvjezdice. Općina Baška Voda će samo na račun komunalnog doprinosa uprihoditi oko 7 milijuna kuna u općinski proračun, ali ovdje će naredne 2 godine raditi sad u početku 100 radnika na pripremnim zemljanim radovima, a kako se radovi budu širili, tu će biti angažirano u danu i preko 350 radnika. Dakle, naredne 2 godine će u prosjeku 250-300 radnika zarađivati ovdje kao i članovi njihovih obitelji, a nakon što se hotel otvori, ovdje će raditi isto tako preko 150 ljudi koji neće morati tražiti kruh negdje van Baške Vode ili, ne daj Bože, van Hrvatske. Hotel bi u Baškoj Vodi trebao biti gotov za 2 godine. Ipak, s obzirom na okolnosti, sama će gradnja zasigurno trajati duže, međutim i za to investitori imaju rješenje. Kada bismo mogli početi raditi onako kako je po pravomoćnoj građevinskoj dozvoli i predviđeno, a to je dakle pristup građevinskoj mehanizaciji, bagerima, strojima, kamionima, slobodan pristup gradilištu preko puta koji je legalno ucrtan i u građevinsku dozvolu i zemljišne knjige, onda bi radovi potrajali 2 godine. Međutim, ukoliko načelnik općine Baška Voda Josko Rošić bude ustrajao u svom naumu da na bilo koji način spriječi ovu investiciju i društvo Čarolija da izgradi hotel, onda će gradnja hotela potrajati jako dugo. Dakle, mi imamo i snage i vremena čekati koliko bude potrebno. Direktor i osnivač društva Čarolija, gospodin Kruno Žulj, pokazao je da je legalist, da poštuje hrvatske zakone. Na kraju krajeva skoro 16 godina čekao je pravomoćnu građevinsku dozvolu. I ne pada mu na pamet ni njemu, ni bilo kome drugom u društvu Čarolija, da se radi bilo što što ne bi bilo u skladu sa zakonom. Dakle, mi ćemo iskoristiti sve pravne lijekove i mi ćemo se izboriti. Kao što smo se izborili za ovu građevinsku dozvolu, tako ćemo se izboriti da radovi počnu onim tijekom, onim intenzitetom kako taj projekt i zaslužuje. Naša rješenja su, rećemo, da idemo na 9. mjesec, pošto u Hrvatsku sam traži radnika, nema dovoljno radnika fizički, znači da uvezemo Kineza, jedno 300 Kineza traži od ministarstva da mi dane dozvolu. Znači, onda kad bi išli u 3 smjene po 100 Kineza, znači onda bi mogli završiti nešto za 5 godina, što bi inače trebalo nam iskop 15 dana. Ali šta je tu, mi ne možemo ništa. Osim što im, kako kažu lokalni načelnik, godinama stvara probleme oko izgradnje hotela, investitori razloge u tome zašto se realizacija ovog projekta oteže dugi niz godina vide i u onima na višim političkim pozicijama. Najveći problem je tu bilo ministarstvo Mrak-Tartaš dok je bila ona gori posle Mrak-Tartaš kad je došao Lovre Kuščević i Štromar, skrenulo se s mrtve točke, a ona nije dala ništa da se radi. Jeba je ona rekla, izjavila meni da nje ne briga koje šta minja, da ona nije uskok da istražuje šta ko minja. Prema tomu, a mi smo doveli iz Ljubljane, katedar Ljubljane, inspekciju da utvrde i oni su utvrdili da su karte zamijenjene. A to državno odvjetništvo nikoga ne briga što su karte zamijenjene. Sve je velika priča, ali kad treba doći do realizacije, onda su te problemi. Jebo jedan lokalni šerif što može napraviti, to ne može napraviti ni premijer. On je zaštićen ko lički medved i njemu ne može niko ništa. Još ako ima dobru vezu, velike godina je bio na vlasti, znači on može raditi šta hoće i nikomu neće ništa. Ako još ima dobru vezu u državnom odvjetništvu, a već ima 30 godina, prema tomu niko ništa ne može.
Ipak, Čarolija d.o.o. dozvolu za gradnju hotela ima, radovi su započeli, a njihova poruka svima koji im usporavaju realizaciju ovog projekta je sljedeća. Ako ja doživim da ga otvorim, valjda će sin doživiti, ako ne sin, onda će unuk. Uglavnom će se raditi i napravit će se.